Nekoliko pitanja koje sam dobila za danas, to su interesantna pitanja baš, ali poglavito se gleda na jedno strano tržište, kako izaći na strano tržište putem LinkedIna. To je naravno najbolje koristiti za to ovu mrežu, a ne Facebook, ako želite ići, ako želite targetirati strane klijente. Ja trenutačno to radim putem engleskih poslova, tako da i hrvatski i engleski onako variram. Prošlu nedjelju sam stavila dvije objave na engleskom jeziku i rekla bih da, jako znači imam čitateljstvo baš na engleskom, na ljude koje su iz Engleske i iz Njemačke, ima i Amerikanaca. Jako puno konekcija ćete htjeti, ili jako puno ljudi će htjeti stupiti s vama u kontakt, pogotovo iz ljudi iz Indije i iz sličnih država. Zato je najbolje uvijek pogledati u stvari kakve su reference ili čime se ta osoba bavi i ne odmah možda reći ne tako jednoj vezi, nego pogledati podrobnije u profil i onda odlučiti hoćete li se povezati s tom osobom ili ne. Ja najčešće savjetujem da možda je bolje ipak ići na follow nego na connect. Ako se s nekim želite povezati, onda svakako uz connect dodajte i poruku. Poruku u kojoj ćete onda u kratkoj rečenici sa dvije ili tri rečenice možda reći zbog čega želite stupiti u kontakt s tom osobom, gdje ste tu osobu možda prvi put vidjeli ili čuli, možda na nekom webinaru ili seminaru, i dobro je uvijek neku referentnu točku, načinu takvu točku, i onda takva konekcija ili takva veza neće biti onako daleka, nego će dobiti neku malo humaniju notu i osoba s druge strane će biti voljnija onda stupiti s vama